dokumenti, petero urednika. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Emisija Hrvatskog katoličkog radija. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Poštovani slušatelji i gledatelji, dobrodošli u posljednje ovogodišnje argumente. Uz vrsne novinare i urednike analiziramo crkvenu 2020. godinu, po čemu će se uz potres u Zagrebu i pandemiju koronavirusa u Hrvatskoj i svijetu pamtiti ova godina na izmaku. Jesu li to imenovanja novih biskupa u Hrvatskoj, papina enciklika o bratstvu i socijalnom prijateljstvu ili napadi na crkvene objekte i vjernike u Francuskoj? Ja sam Ivan Taševa, a s nama će svoje viđenje posljednjih 12 mjeseci u crkvi u Hrvata i svijetu podijeliti kolege iz katoličkih redakcija. U studiju pozdravljam Antoniju Hrvatin Rot, urednicu religijskog programa na Hrvatskoj televiziji. Lijep vam pozdrav, dobrodošli. Hvala na pozivu, dobro jutro. Nama je i Petar Biloberg, zamjenik glavnog urednika Radio Marije i vanjski suradnik Fakulteta Hrvatskih studija. Hvaljenici Marija, dobrodošli. Hvaljenici Marija. I Darko Grden, novinar Glasa Koncila, lijep vam pozdrav. Pozdrav vama i vašim slušateljima. Telefonski ćemo uključiti i doktora Antu Mikića, glavnog urednika portala Bitno.net i docenta na Hrvatskom katoličkom sveučilištu. Nadam se da se čujemo, doktore Mikiću, lijep vam pozdrav i dobrodošli na HKR. Čujemo se, hvala vam lijepo na pozivu i pozdrav vama u studiju i svim slušateljicama i slušateljima Hrvatskog katoličkog radija. A upravo njima poručujemo da video prijenos argumenata mogu pratiti uživo na našoj društvenoj stranici Facebook, tamo ostavljati svoje reakcije, komentare i pitanja, a pisati nam možete i SMS poruke na broj 099-460-9988. Gospođo Rot, evo zapravo za sve isto pitanje na početku, što biste ocijenili kao crkveni događaj u ovoj 2020. godini? Znamo da je mnogo tog stalo upravo zbog korona krize i možda intenzitet događanja i nekih pastoralnih aktivnosti u Hrvatskoj i svijetu je bio manji, no ipak evo, s tim pitanjem bih htio čuti vaše promišljanje na početku. Dakle, vi ste u uvodu već rekli sve što je bilo nekako bitno u ovoj godini. Ja nemam zapravo, ne bi mogla izdvojiti jedan događaj. Ova godina specifična, dakle sve što smo planirali stalo je, a došlo je u prvi plan nešto sasvim drugo. Dakle, evo, u Zagrebu je trebao biti susret mladih o kojem bi sigurno danas razgovarali, kojeg smo mjesecima pripremali, međutim, zbog cjelokupne situacije je odgođen, nadamo se za sljedeću godinu koja nam dolazi kroz nekoliko dana. Pa nekako ja mislim da se može ova godina podijeliti na razdoblje prije prvog proljetnog takozvanog lockdowna i nakon toga. Imamo recimo to razdoblje intenzivno prije do nekakvog ožujka gdje se sve događalo regularno, gdje je Hrvatska predsjedala Europskom unijom, gdje je u Zagrebu došlo i visoko izaslanstvo europskih biskupskih konferencija, ekumenska molitva, obljetnica Stepinčeva, dakle 60. obljetnica njegove smrti koja je isto tako izuzetno bitna u ovoj godini. Nakon toga se dogodilo nešto što je zapravo, mislim da je neviđeno u smislu, jer nitko od pa ni svećenika, ni biskupa, ni nas, vjernika, novinara, ljudi nije doživio, a to je da je sve stalo u smislu da se sve prebacilo u kuće. I tu je onda zajednica postala obiteljska i crkvena zajednica, vjerska zajednica, postala je zaista ona temeljna stanica društva u svakom pogledu. I tu je, ja mislim, bilo nastala ta prekretnica i tu je crkva onda pokazala, papa sa izvanrednim urbi et orbi. Ja bi to izdvojila kao jedan jako važan, to je povijesni čin. Još dan danas su prisutna sjećanja na taj prazan trg Svetog Petra koji je ono toliku poruku imao, ta tišina, taj poziv na molitvu, na suosjećanje. I to suosjećanje mislim da je nešto što se rađalo cijelu ovu godinu kako među ljudima, tako i među
vjerskim predstavnicima, biskupima u crkvi i u društvu. Da, upravo ta slika koju ste spomenuli nekako vjerujem da je ostala u memoriji mnogih naših slušatelja i gledatelja, taj prazan trg i papina molitva. Evo, je li onda vijest ono što se nije dogodilo, gospodine Bilobrk, ili što biste vi istaknuli kao događaj top u crkvenom svijetu? Pa evo, gospođa Rot je puno toga rekla i sve to tako kako je i rečeno, i prije emisije smo rekli da bismo možda svi imali slično mišljenje što bismo izdvojili. To je svakako 27. ožujka na trgu Svetog Petra, Papa i molitva u jeku ove pandemije. Samo što bih ja tu izdvojio, možda fizički trg je bio prazan, ali je bio pun zajedništvo Pape sa cijelom crkvom i sam Isus Krist je bio na tom trgu. To je nekako najemotivniji trenutak u ovoj godini, uz one naše emotivne trenutke koje su povezane s potresom, razorenim crkvama i tako dalje. Gospođa Rot je spomenula da je puno toga odgođeno, susret katoličke mladeži u Zagrebu koji se treba odvijati. Evo nedavno 100. obljetnica smrti biskupa Mahnića isto tako nije obilježena kako bi trebala biti, kako smo očekivali da će biti obilježeno. Niz je tih događanja s kojima smo se susreli, nismo bili spremni na to, nismo očekivali ovakav razvoj događanja, iako smo već u prosincu prošle godine znali da se događa taj koronavirus negdje daleko, nije tako nama blizu, ali je vrlo brzo došao ovdje k nama. I evo, i u svemu tome ne treba možda gledati uvijek sve tako crno. Ja kažem ljudima, primjerice, sad svi plačemo, advent u Zagrebu je odgođen, nema adventa. Ima adventa i tekako ga tek sad ima, kada su ljudi ostali, kako je kolegica rekla, u svojim kućnim crkvama i proživljavaju i pripremaju se za Kristov dolazak na skroz drugi način koji smo možda zaboravili, a na takav način su se pripremali za Božić naši preci ovoga prije nekih 20-30 godina. Gospodine Grden, kolega Grden, vi ste više usmjereni na događanja u inozemstvu, no ova tema koronavirusa je u pripremi naše misije zapravo neposredno prije izazvala različita mišljenja. Pa kako gledate na tu situaciju i kako se zapravo crkva tu snašla? Bilo je i iz crkvenih krugova u Hrvatskoj mnogo rasprava o onoj odluci da se crkve, da se mise slave bez naroda. Je li vi vidite to kao jedan iskorak, budući da se često u teološkim krugovima možda nije tako jasno komuniciralo o tim stvarima, bilo je različitih viđenja? Pa ovako, ja bih prije svega ovo slušam kolege, dakle ova kriza je mnogo toga obilježila, promijenila, međutim sama kriza je događaj broj jedan u svijetu, pa u mnogo čemu i u crkvenom životu. Na neki način u crkvi izostalo to vrednovanje same krize kao takve, što nam ona govori, recimo. Naravno, ona je puno toga promijenila. Što nam, evo, kolega je možda najbliže tome, taj prazan trg, što nam on govori, ta praznina koja je nastala. I tu na nekoj, tu mi se čini da generalno gledano crkva, pogotovo teologija, nije baš se usudila ili nije ulazila previše u to pitanje. Ulazila je u ova pitanja, misa da, misa ne bez naroda, pričesna ruke, ovako, što su zapravo, sad kad malo gledamo s distance, kad svejedno slavimo mise na način na koji možemo i svejedno idemo na pričest, ipak rubna pitanja. A je li se vani raspravljalo o tim pitanjima? Pa moram reći da nisam baš naišao, da je tu generalno, evo ovih dana su se njemački biskupi branili da im se prigovara da crkva nije dovoljno govorila, dakle, o korona krizi. Dakle, oni se brane brojnim inicijativama, međutim, čim postoji prigovor gdje ima dima, ima i vatre, najbliže je Papa zapravo osobno bio tome. Dakle, ova sama korona kao poziv na obraćenje, na radikalni, na preobrazbu, iz krize ćemo izaći bolji ili lošiji, dakle, ta njegova poruka. I neki su ga napali, recimo, u nekim je čak teološkim krugovima bilo to što Papa moli za prestanak korone, to se ne uklapa u sliku svijeta. Dakle, vidite dokle je došla na neki način
vjera u nekoj, dakle, puno toga je razotkrila ova kriza u crkvi. Ali ako me već pitate o nekakvim događajima, onda bi to svakako bila enciklika, dakle, Fratelli Tutti, koja je došla u toj krizi. Dakle, mogli bismo reći da iz nje izviru možda dva, na nju se nadovezuju dva, to je ova frajnjina ekonomija i globalni, zovu ga kompakt savez, evo recimo to tako, za odgoj, s tim da to u duhu pape Franje treba shvatiti kao nešto što je započelo, što će se razvijati. Za sad je to održano na online, dakle nije bilo spektakla koji se je očekivao, međutim stvar je krenula i nadamo se da će se razvijati i hvatati što šire krugove. Dotaknut ćemo se još nekih događanja u emisiji, da čujemo doktora Mikića, evo iz pogleda uredništva Bitno.neta, što je za vas nekako događaj godine ili što je vama izazvalo najviše klikova na Bitno.netu, je li to neki događaj, crkveni fenomen ili neki pak duhovni savjet? Pa, naravno, kao i kolegica i kolege prethodno, niti ja ne mogu zaobići temu korone, kao što je nitko ove godine, htio to ili ne, nije mogao zaobilaziti. Nekako mi se čini kao rijetko kad do sada u povijesti crkva je ove godine baš u istinu ono proživljavala manje do duše radost, više nadu, žalost i tjeskobu, kako ono u Gaudium et Spes drugog Vatikanskog koncila počinje taj dokument, pa je jednostavno, dakle, zajedno sa svojim vjernicima, zajedno s društvima u kojima djeluje, itekako osjetila posljedice te globalne pandemije. A kad me već pitate iz pozicije urednika Bitno.neta, dakle, ta korona i osobito zagrebački potres, vjerujem da je uvelike pokazao i gdje je budućnost nekakvog crkvenog novinarstva ili koji je to prostor u kojemu i crkva mora tražiti svoje čitatelje i crkveni mediji svoje čitatelje, gledatelje i slušatelje. To je neminovno internet, odnosno online platforme različitih predznaka. Pretpostavljam primjerice da je Glas koncila za vrijeme pandemije imao velikih problema s distribucijom obzirom na zatvorene crkve ono u ožujku i travnju i bilo je teško vjerojatno doći, probiti se do svojih čitatelja, dok smo mi na Bitno.netu, nažalost, zbog takvih okolnosti kakve jesu, doživjeli eksploziju upravo tih mjeseci porasta broja čitatelja, odnosno konzumenata naših sadržaja. No to nam pokazuje kako za crkvom i crkvenim sadržajima i onime što katolički mediji daju i još više mogu davati, ipak postoji velika potražnja. Odnosno, vjernici uistinu trebaju te sadržaje i vjernicima je nedostajao fizički odlazak u crkvu, što je naravno dovelo i do različitih rasprava pa i prigovora na račun crkvenog vodstva i nekih odluka koje je crkveno vodstvo moralo donijeti obzirom na okolnosti kakve su vladale. Tako da, što je kod nas na trenutke bilo i neugodno slušati, neugodno gledati, jer su emocije ponekad bile nadvladavale razumske argumente, posebno kad promatramo rasprave na društvenim mrežama. Međutim, cijelu prošlu godinu i mi u katoličkim medijima, ali i crkva općenito, čini mi se da je u potrazi za novim pastoralnim modelima. Jer jednostavno, premda se od starih pastoralnih modela i načina njihove provedbe sigurno neće odustati, sigurno crkva nikad neće niti treba odustati od susreta licem u lice, od odvijanja liturgije i drugih molitvenih sadržaja u okupljenoj zajednici, stvarno okupljenoj, ne samo takozvanoj virtualnoj. Ipak treba iskoristiti sve mogućnosti koje zbog postojanja brojnih kanala kojima se danas može doći do vjernika i do šire publike, treba svakako iskoristiti i razviti i sve mogućnosti koje su nam trenutno na raspolaganju. Hvala vam za sada, dakle, još ćemo vam se vratiti. Kažem, doktore Mikiću, htio sam samo da se nadoveže gospođa Hrvatin Rot, evo neki podaci su pokazali
da je zapravo prijenos mise dnevne u ovom prvom općem zatvaranju bio jedan među gledanim događajima upravo na televiziji s koje vi dolazite. Pa je li vas to iznenadilo ili su takve brojke bile očekivane možda? Pa u pravilu ne, zato što inače naša nedjeljna misa je jako gledana u najnormalnijim, da ne kažem idealnim ili normalnim uvjetima. Zapravo ono što sam se htjela nadovezati na kolegu Mikića je to da možda pastoralna mlakost više neće prolaziti u crkvi. Ljudi su gladni upravo tog te duhovne hrane koja neće doći samo ja idem na misu, tamo ću se pojaviti u crkvi, odradit ću svoju vjersku praksu jer je to tako, mislim, red. Ne, to više ne ide. I upravo su te mise pokazale, dakle nama i sad u ovom drugom, mi smo ponovno uveli dnevne mise i to traje i trajat će dokle god bude bilo potrebno, pokazala se ta potreba, iako i drugi mediji nude takve sadržaje, ali mi kao javna televizija svakako želimo ponuditi takav sadržaj našim gledateljima i slušateljima i svakako se pokazalo da je misa gledana, da je to velika potreba našim ljudima, posebice znači nama i nakon što smo završili taj, ajmo tako reći, serijal misa, stizala su nam pisma ljudi koji nisu i dalje u mogućnosti odlaziti, jer ljudi su se bojali tijekom ljeta. Imate jako rizične skupine koje nisu, stari, tako je, invalidi, ljudi koji zaista nisu u mogućnosti i ne žele svoj život riskirati zbog nekakve zaraze ili kontakta. Dakle, mise su apsolutno ono nužna potreba svakom vjerniku i to se sad pokazalo da to više nije folklor, tradicija, nešto. I tu zapravo mislim da je to, da će crkva kao, mislim tu na službenu crkvenu instituciju, morati jako dobro razmisliti koje sadržaje će ponuditi u budućnosti, jer se što još pokazalo? Iako je ova kriza ogolila taj vjerski život i možda ga svela na temelje, na zdrave temelje, ali pokazala i drugu stranu. Ljudi su shvatili da ne mora ići ni u crkvu, da to može biti online. Eto, ja sam pogledao misu, osjećam se dobro, to je meni potrebno, ali ja više ne moram ići u crkvu, što nije dobro i to zaista ne može biti zamjena adekvatna. To je za ove izvanredne uvjete da, ali inače ne. Tako da ljudi će se ponovno u crkve vratiti, ali mislim da će se morati pastoralni radnici, da ih tako nazovemo, jako puno potruditi. Evo, rekli smo da je ova kriza ogolila mnoge stvari, no da se malo odmaknemo od nje. Ono što nekako, ispomenuli smo u uvodu emisije, možemo reći spada u domenu redovitosti crkvenog života, to je imenovanje biskupa. Dogodilo se to i u Hrvatskoj i naravno da uvijek izaziva interes i opće i crkvene javnosti. Gospođo Hrvatin Roth, primjećujete li vi tu neki novi smjer koji se zauzima, može li se govoriti, ne znam, o biskupima po mjeri pape Franje? Pa ja mislim da papa je već davno zauzeo svoj smjer, da to nije ništa novo. Mislim, na kraju ove godine smo možda bili svjedoci više tih nekakvih premještanja nego imenovanja novih biskupa. I to je, točno se vidjelo da je tu, to nije onako odokativno, dakle premješten biskup Uzinić u Rijeku, biskup Kutleša u Split i tako dalje, nego da je to rađeno nakon jedne analize gdje je u kojoj biskupi netko potreban i tko sa svojim sposobnostima, jer vidjeli smo da je Uzinić, biskup Uzinić jako dobro posložio Dubrovačku biskupiju. Nadbiskup Devčić je već i u godinama i treba mu pomoć i ja sam sigurna da će biskup Uzinić to učiniti i da će zaista biti dobra potpora u Riječkoj nadbiskupi koja je velika, to je i metropolija, to je zahtjevno područje sa vrlo bogatom poviješću i velikim izazovima. Tako da mislim da biskup, odnosno papa Franjo, ima jedan svoj cilj i smjer koji je možda različit od nekakvih naših i novinarskih analiza, promišljanja. Mi volimo to ovako neke špekulacije, pa možda će ovaj biti biskup, a ovaj imenovan i tako. Mislim da to daleko od tih nekakvih ono špekulacija i da on ima jedan svoj smjer i da vrlo, vrlo, vrlo pomno analizira zajedno sa svojim suradnicima kakve su potrebe unutar nekih biskupija. Gospodine Bilobrk, evo što uvijek očekuju nova imena za tri morske biskupije, Dubrovačka, Hvarska, Porečka i Pulska. Kako gledate na te procese? Što se tu može očekivati? Pa evo, papa Franjo nam je zapravo pokazao i dokazao u više navrata, pa evo i sad kod ovih novih imenovanja koje su bila, da mi ne možemo špekulirati i nagađati zapravo tko će biti imenovan za biskupa, tko će biti premješten. Mislim da je najveće iznenađenje bilo imenovanje
biskupa Kutleše za nadbiskupa koadjutora Splitsko-makarske nadbiskupije, s obzirom da, mislim, nama je to bilo, ljudima, s obzirom da je u medijima se stalno špekuliralo da će on biti zagrebački nadbiskup, to je, on je bio jedan od u medijima istaknutijih kandidata, i papa nam je tu pokazao zapravo tko vodi crkvu. Ne vodi crkvu ni mediji, ne vodimo ni vjernici, laici na taj način, dakle u tom administrativnom smislu. I to je bilo najveće iznenađenje. Tako da mislim da ćemo se za imenovanje novih biskupa, ovih primorskih, nazovimo ih tako, i mediji i vjernici biti malo oprezniji prilikom čak i izricanja svojih želja, jer nam je dokazano zapravo da ne možemo baš uvijek, nismo nikada pogodili zapravo tko će biti imenovan biskupom, ali ovo je bilo baš iznenađujuće, iako u javnosti je opće poznato to, kako sam ranije rekao, da papa Franjo nas voli iznenađivati, znači nepredvidiv je u nekim situacijama na kojima dakako mi ne možemo niti utjecati ni odlučivati, a ništa negativno pri tome. Kada spominjemo papu Franju, nekako u bilu vjerničke javnosti je uvijek i blaženi Stepinac, čiju kanonizaciju očekujemo. Ove godine u Hrvatskoj bio državni tajnik kardinal Pietro Parolin, istina, na događaju koji je bio ređenje hrvatskog Hrvata i koji je apostolski nunci trenutačno u Bjelorusiji. Bilo je tu, vjerujem, prilike i za razgovor o drugim temama s hrvatskim episkopatom. Nekako u narodu se stvara dojam da Stepinac postaje mučenik različitih crkvenih, možemo to tako reći, ali i političkih intriga, da se ne raspravlja o samom temelju. Pa evo, kakav je vaš stav o tom? Pa ako promatram blaženog kardinala Stepinca, on je svet. Jasno je, za svakog vjernika, za svakog Hrvata, on je svet i takav će i biti, neovisno kad će biti kanoniziran. Meni je zanimljiva činjenica u svom tom procesu odnos vjernika, laika, pa i nekih svećenika zapravo i njihovih izjava o samom postupku kanonizacije, zato što sam kardinal Stepinac ne bi htio pozivati u svoje vrijeme ljude da je ovo papa koji ne voli Hrvate, ovo je crkva koja, od koje treba možda promijeniti neke postavke. Sam kardinal Stepinac je i blaženi i mučenik zato što je izražavao svoje jedinstvo sa Svetom Stolicom, zastupao je ovu univerzalnu katoličku crkvu. Dakle, ne možemo na temelju toga što se nama trenutno ne sviđa situacija, što papa nije ga još proglasio svetim, odnosno kanonizirao, donositi nekakve svoje zaključke koji nisu u skladu sa načinom razmišljanja i života samog tog sveca, našeg kardinala Stepinca. I to su po meni veći problemi u odnosu na ovu kanonizaciju. Svima je jasno da će kardinal Stepinac biti svet danas, sutra, preksutra, svejedno. Važno je ovo što je kardinal Parolin rekao i istaknuo, tu univerzalnost crkve. Zapravo to je bio i temelj i životno opredjeljenje samoga kardinala Stepinca. Kolega Grden, evo, govorilo se o potrebi nekog pastoralnog iskoraka u ovim danima, tjednima, mjesecima koji su pred nama suočeni ovom koronom krizom. I sveopća crkva često stavlja fokus po pitanju nove evangelizacije, postoji posebno tijelo u Vatikanu, no mnogo se ove godine govorilo o tom pastoralnom obraćanju i budućnosti župa, možda više iz perspektive Njemačke, no evo, kako će zapravo izgledati župe budućnosti, što je tu potrebno napraviti, što je do sad napravljeno? Pa, dakle, pretpostavljam da mislite na onaj dokument koji je Kongregacija za biskupe, dakle, o župama. Pa, dakle, taj dokument je na tragu da se sačuva temeljna struktura crkve koja je apostolska, dakle, kreće od nasljednika apostola i tu je imala sigurno pred očima tu njemačku situaciju, dakle, da se mjesto prezbitera svećenika u crkvi vrednuje, a s druge strane da se vrednuju nove stvarnosti koje su sve više fluidne, dakle sve manje vezane za teritorija. Župa je, kao znamo,
kao što znamo, teritorijalna zajednica. Dakle, pretpostavljam, dakle, puno smo toga čuli ovdje, dakle, teritorijalni princip ostaje, ali on postaje fluidan, dakle, u smislu da je župa, već se i prije o tome govorilo, nije to ništa novo, dakle, zajednica koje isijavaju, koje izlaze, koje su u stanju, dakle, zahvatiti, dakle, širu stvarnost na svom teritoriju, ali znamo danas sve više ljudi živi u gradovima, dakle, da se tog principa nije moguće, i to i praksa pokazuje, tako strogo držati, šta to znači da je možda i u nekim stvarima potrebno razvijati nekakav gradski jači pastoral, pa čak imate situacije da, ne znam, djeca žive u jednoj župi, idu u školu negdje drugdje, pa kad idu na krizmu, na pričest, po čem će se razgnati, po teritoriju gdje žive ili tamo, njima je srcu bliže tamo škola, dakle, možda je potrebno i ta rješenja tražiti. Kad govorimo o rješenjima, volio bih da se malo osvrnemo i na smjer papinog pontifikata u 2020. Često se spominje reforma u crkvi, posebno kroz prizmu rimske kurije, pontifikat pape Franje, znamo za ono njegovo tijelo koje raspravlja reformu kurije. Evo, pa prema vašem mišljenju, na čemu to papa Franjo temelji dosljednost u traženju reforme crkve, kad znamo za ove slučajeve poput Bečua, Pela, kardinala? Dakle, dobro, različita su dva slučaja. Dakle, mi zapravo, što se tiče kardinala Bečua, zapravo ne znamo zašto je on ovaj. Znamo ono što je pisalo u medijima, na neki način kardinal Beču daje tome za pravo, čak i kad to sporava, da je to točno, ali mi zapravo ne znamo šta je u pozadini tako teške odluke, dakle, da on se odriče, dakle, kardinalskih prava. Međutim, ono na čemu papa očito, dakle, u toj rimskoj kuriji je da ona bude u službi više mjesnim crkvama, dakle, manje imamo kardinala, dakle, imamo čak redovnika, dakle, na vrhovskom položaju, koji će kad jednom završi, neće niti nadbiskup postati, nego će, dakle, postati redovnik. Dakle, ta tijela trebaju više služiti, biti protočna da bi služila mjesnim crkvama, manje nekakva središnja vlast. Dakle, s jedne strane papi, s druge strane crkvama. Evo, to je nekakva linija kojom se ide, vidjet ćemo, puno toga je već napravljeno, vidjet ćemo kako će završiti. I ono na čemu pontifikat jako ustraje u nizu konkretnih mjera, to je ta financijska transparentnost. Dakle, dakle, crkva raspolaže određenim sredstvima, legalno je da raspolaže, potrebna su joj, ali u konačnici moraju biti usmjerena na njezino poslanje. Bilo da su namijenjena siromašnima, bilo uzdržavanju klera, ali tu se ne smije izgubiti. Dakle, ne smije se izgubiti ta nit, čak čim novac postoji, negdje ga je potrebno uložiti, odložiti, ali treba biti oprezan da to ne izađe iz onih okvira onoga što crkva navješta. Poslušajmo malo naše slušatelje, gledatelje. Monika Bartulović kaže: mislim da je ova izvanredna situacija pokazala koliko smo zatvoreni i koliko površno živimo svoj kršćanski život. Mislim da se svi mi koji se trudimo živjeti kršćanski život moramo više angažirati i svjedočiti svoju vjeru, jer u najtežim trenucima Bog nam je bliži i daje neizmjernu milost. Maja Blažević Prša kaže: mnogo je ova COVID situacija otvorila i pokazala, pa čak je do te mjere da nam mnogi katolici srljaju u propast, ali iz neznanja. Mnogi nisu niti išli u crkvi, pa ne znaju niti koliko znači pričest na svetim misama. Moje mišljenje da se crkve ne smiju zatvarati. Mario iz Lučko kaže: možda je vama pričest na ruku i slavljene mise bez vjernika kao izbacivanje svete vode iz crkve rubno pitanje, ali nama nije i smatram da je ovo crkveno vodstvo napravilo veliku štetu i nisu reagirali kako smo očekivali. Šima Kesić iz Stuttgarta kaže: i u Njemačkoj se govori o koroni, razlika je ovdje politika koja ne spominje crkvu u dnevnim debatama. Veće crkvene zornice primaju do 100 vjernika, a nedjeljne 170 vjernika. Doktore Mikić, evo, upravo sam htio da se nadovežete na ovaj komentar. Ova korona kriza je na neki način pokazala i kakvi su odnosi između crkve
i crkvenog vodstva i državnog vodstva. Imali smo ove godine dva izbora, i predsjedničke i parlamentarne. Pa kako biste u svjetlu ovih svih događanja u proteklih 12 mjeseci vi ocijenili taj odnos? Pa ponajprije crkva je pokazala suradnički odnos s državnim vlastima, što negdje i jest model koji je široko razvijen u Europi. Dakle, tamo u trećem mjesecu kad se išlo na potpuno zatvaranje, s crkvene strane nisu rađeni neki vidljiviji problemi, odluci da se zatvore i same crkve za dakle, dolazak vjernika na misu. Međutim, kod ovog nagađanja oko mogućeg drugog zatvaranja, ipak se iz crkve čuju glasovi kako na temelju iskustva i nekih drugih crkava u drugim europskim zemljama, kako takav potez ne bi bio razmjeran i ne bi bio u skladu s poštivanjem ljudskih prava, prije svega prava vjernika na javno očitovanje svoje vjere i na vršenje bogoslužnih čina. Tako da čini mi se da je crkva u ovome drugome dijelu ipak, nakon što o bolesti i o koroni znamo puno više nego li smo znali početkom godine, zauzela pomalo čvršći stav u smislu zaštite interesa svojih vjernika. No jednima i drugima, i to je pokazalo kako je taj europski model suradnje crkve i države, jer dijele jedne te iste ljude, država građane, a crkva vjernike, kako je važan, jer uistinu i jedni i drugi su pozvani činiti sve što je u njihovoj moći na dobro onima koje okupljaju, odnosno onima kojima su upućeni. Ako mi dozvolite samo dvije, tri rečenice na temelju nekih od ovih tema koje ste ranije spomenuli. Evo, bio je spomenut kardinal Stepinac, blaženi Alojzije Stepinac. Ja bih malo kritizirao ili samo kritizirao i nas vjernike u Hrvatskoj, ne sad konkretno zbog ovog njegovog slučaja, nego zbog našeg odnosa prema našim blaženicima i svecima uopće. Ove smo godine proslavili jubilej proglašenja Nikole Tavelića. Kad je on proglašavan svetim, Hrvati su pohrlili u Rim, kažu da je to, evo baš je Glas Koncila o tome tako izvijestio, bio najveći skup Hrvata u Rimu uopće do tog trenutka, s velikim oduševljenjem, s velikom radošću, s velikim ponosom. Nisam siguran da nakon što smo se ispuhali u tom pokazivanju kako eto mi imamo svog sveca, kako smo puno toga u međuvremenu ovih zadnjih 50 godina učinili kako bismo ga uistinu i dodatno upoznali i u vjerničkom smislu nasljedovali. Tako da se bojim da i kardinala Stepinca jedan dio vjernika u Hrvatskoj nekako više koristi kao svojevrsnu zastavu kojom ovako voli malo zamahati i nekome drugome pred nosom, nego li što ovo vrijeme iščekivanja njegovog proglašenja svetim koristimo kako bismo ga uistinu i njega i njegovu duhovnost i njegovu, dakle izvor njegovog identiteta, ovog vjerskog, kako bismo si približili. I drugo što bih htio reći, isto bilo spominjano malo oko te reforme župa, oko reforme kurija i slično. Mnoge od tema koje ove godine otvaramo ili ovih godina otvaramo, čini mi se kao da se povijesni kotač zavrtio nekih 50 godina unatrag. Sve su to teme koje su se intenzivno raspravljale i u sklopu odvijanja, a onda posebno nakon što je završen drugi Vatikanski koncil, pa onda u smislu provođenja njegove obnove. Sve su ove teme i tad bile otvorene. Sjećam se, upravo je Glas Koncila, kako sam ga proučavao, bio glavni promotor promocije, dakle zajednica, ne, kao župe, kao zajednica, različitih pastoralnih modela za različite skupine, kateheza odraslih, kateheza studenata. U to vrijeme u Zagrebu je čak i procvale, i procvale su različiti studentske skupine pri nekim crkvama i redovničkim zajednicama. I čini mi se da nam toga danas nedostaje. I mnoge rasprave, pa i mnogi nesporazumi i mnoge svađe koje ima danas u crkvi, posebno među vjernicima na ovim društvenim medijima kojima svjedočimo, donekle su možda čak i plod nedovoljne upućenosti u sadržaj naše vjere, u smislu da je mnogima od nas
da smo negdje zastali na onoj krizmaničkoj formaciji i da nakon toga nismo dublje upoznavali sadržaje svoje vjere. Iako bi, čini mi se, igdje trebalo učiniti više, onda bi ponovno trebalo učiniti na tom području da se za odrasle kršćane nađu prikladni modeli njihovog nastavka rasta u vjeri i nastavka njihovoga odrastanja, pa i upoznavanju vjerskih sadržaja i postavki naše vjere. Toga je u ovim mjesecima bilo mnogo, bar u virtualnom svijetu, pa vjerujem da se ta ponuda možda i proširila, no važnost ovih zajednica, kao što ste spomenuli, sigurno da ne može ništa nadomjestiti. Hvala vam, doktore Mikiću, na sudjelovanju. Idemo prema kraju emisije. Gospođo Hrvatin Rot, volio bi još da se malo osvrnemo. Vi ste u početku rekli ovu ekumensku molitvu, svjedočili smo ove godine i konferenciji o muslimani koji su organizirali Islamska zajednica na početku godine u sklopu predsjedanja Vijećem Europske unije. Pa vidite li vi tu neke iskorake u ekumenskom i međureligijskom dijalogu i da li je pozicija crkve katoličke, kad govorimo iz te perspektive, pružala nekakvu ruku suradnje i na koji način se ti odnosi ostvaruju? Ja mislim da crkva svakako pruža ruku suradnje konstantno. Da li to dovoljno? Mislim da je ruka suradnje veća na nekakvoj globalnoj razini, počevši od pape Franje, koji je s početkom svog pontifikata jasno pokazao da mu je ekumenizam apsolutno na srcu. To se vidi na slučaju kanonizacije blaženog Alojzija Stepinca, ali i oko svih njegovih pastoralnih putovanja. On odlazi u države koje su manje katoličke, a više, gdje ima više drugih predstavnika drugih vjerskih zajednica. Ja mislim da je, kad se vratimo nekako na našu zemlju, da je suradnja korektna. Ekumenizam je, ja mislim da je dosta deklarativan. Međureligijskog dijaloga ima, koliko je on stvaran, o tome bi se dalo razgovarati. Mislim da i same vjerske zajednice nisu u potpunosti zadovoljne, a jel je to još uvijek u nekakvim u tijeku razvoja. Konferencija koja se održala u Zagrebu 4. veljače o ljudskom bratstvu za mir u svijetu je nastavak, odnosno održala se na godišnjicu potpisivanja, dakle, one deklaracije u Abu Dhabiju, i to je bio temelj, to je nastavak i to je zaista veliki bio iskorak, i Papa Franjo je poslao svog izaslanika monsignora Akašea. Tako da tu zaista ovo je bio veliki događaj i sigurno bi bilo još takvih događaja da nije se evo dogodila ova situacija s koronom. Međutim, moram je tu istaknuti i u ekumenskom dijelu jedno nazadovanje, a to je između odnosa između Katoličke crkve i Srpske pravoslavne crkve. U tom jednom dijelu se dogodio, dakle, reakcija hrvatskih biskupa koja je objavljena, zapravo poslana je puno ranije, ali objavljena baš uoči Stepinčeva i poslana je sada pokojnom patrijarhu Irineju, gdje je izraženo nezadovoljstvo sa načinom na koji se zapravo komunikacijom, percipiranjem Katoličke crkve u Hrvatskoj. Ali mislim da je generalno, kad bi se evo gledalo, nakon toga su uslijedili nekakvi pomirbeni susreti i mislim da je nekakav odnos i razvoj ekumenizma pa na dobrom putu. Evo, tu ćemo morati stati, iako je mnogo tema još kojih nismo uspjeli dotaknuti, od enciklike pozitivnih aspekata gdje je crkva učinila zaista mnoge iskorake, ali do onih bolnih fenomena u crkvi poput izvješća Mekerika pojava u Poljskoj kojima smo svjedočili, ali vjerujem da će biti prilike da i u ovom sastavu još razgovaramo o tim temama. Hvala vam, dragi gosti, na dolasku. S nama su danas bili Antonija Hrvatin Rot, telefonom dr. Anto Mikić, Darko Grdan i Petar Bilobrk u studiju. Ja sam Ivan Tašev i vama, dragi slušatelji i gledatelji, zahvaljujem za pozornost u cijeloj ovoj 2020. godini. Budite s nama i argumentima i u sljedećoj godini. Lijep vam pozdrav. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.